otvaranjem izložbe u Providurovom stanu na Kliškoj tvrđavi, ovaj petak otvoreno je Kliško kulturno ljeto. A što sve možemo očekivati u iduća dva mjeseca i koliko će ono trajati? Kao i svih prethodnih godina, mi smo se trudili organizirati program za sve dobne skupine, da svako može pronaći nešto za sebe. Tako da evo imamo veliki broj predstavi, otvaranje izložbi kao što je ovo večeras događanje, imamo koncerata, evo, kao posebnu poslasticu ove godine, nakon par godina pauze, izvojila bi Uskočki boj koji će ove godine ponovo oživiti na našoj tvrđavi. Motorijadu, naravno dan općine Klis 16.8. i završno zatvaranje uz divan koncert. Osim izuzetno bogatog programa u kojem će svatko pronaći nešto za sebe, raduje i činjenica da su gotovo sve manifestacije besplatne. Većina manifestacija je besplatna, izuzev motopartija, Uskočkog boja i smotre klape na Klisu, ali one se naplaćuju doista nešto simbolično. Nemoguće je u ovom trenutku nabrojati što će se sve događati u sklopu Kliškog kulturnog ljeta. Program ćete i onako moći pronaći na društvenim mrežama općine Klis, ali zamolili smo organizatoricu da nam makar otkrije što nas očekuje idući tjedan. Idući tjedan imamo događanje za djecu na Mezanovcima, svake više godina unazad se isto održava, imamo dječju predstavu, roditelji kuhaju, djeca se zabavljaju, tako da evo pozivamo vas idući četvrtak, 4.7. na Mezanovce. Nakon toga imamo dvije predstave u ponedjeljak i srijedu, za vikend u Kosi ribarsku večer uz bend, tako da evo pozivam vas i pratite na našim društvenim mrežama sva događanja. A kao što smo rekli, Kliško kulturno ljeto otvoreno je izložbom Tonča Borovca pod nazivom Iverije sjećanja. Upitali smo umjetnika kako je uopće došlo do suradnje sa općinom Klis. Pa došlo je, moram reći, spontano. Ja sam ovu izložbu pripremio nekako tematski u par godina je to nastajalo i kako sam novi stanovnik općine Klis, nekako mi je palo na pamet da bi ta tvrđava stvarno mogla biti mjesto na kojem bi izložio ove svoje radove koji su, moram to priznat, ipak nastali u jednom periodu novogodišnjih i božićnih praznika, jedan veći dio slika, tako da nakon te ideje da bi se to moglo oformiti u izložbu, sam imao jedan spontani razgovor sa načelnikom Jakovom Vetmom. On je dakako imao sluha za to, dogovorili smo nekako vrijeme, mjesto i tako dalje. I evo, ovo ostalo, znate, znači večeras smo imali otvorenje i to je to. Naravno, morali smo saznati što je inspiriralo umjetnika za radove i koja je tema izložbe. To je jedno složeno pitanje. Tu ima nekoliko, kad bi to razvrstavali u nekakve tematske cjeline. Međutim, većina slika ima neke konotacije sa ratnim iskustvima koje sam proživljavao u rasponu od 1991. godine kao hrvatski dragovoljac Domovinskog rata i do 1994. i tako dalje. Mislim, ta iskustva i ta neka promišljanja, a naročito problemi sa PTSP-em kojeg sam isto tako, hvala Bogu, uspio prevladat, ima u ovome izričaju, u ovim mojim slikama i tako dalje. Sa svakoj slici bi se dalo razgovarati i naravno kako je slikarstvo ipak jedna vrst jezika, ta jezik može iščitavati svako na svoj način. Međutim, ta tematika je naročito ovim abstrahirajućim motivima mojih slika. Neko to može prepoznati, neko ne, ma to sad i nije toliko bitno, svakako u tom slikarskom jeziku ja sam nastao to prenijeti, ta neka svoja iskustva, koliko uspješno, ne znam, to će onaj ko gleda vjerojatno imati neko svoje viđenje. Umjetnik je s nama podijelio i dojmove što za njega znači izlagati u ovom povijesnom prostoru Providurovog stana. Prvo, to je izuzetna čast. Drugo, to je stvarno motivirajuće mjesto. Ja već imam u glavi
Možda za dogodine, Bože zdravlja, možda ću promijeniti tehniku izvođenja pa ćemo se malo više koncentrirati na neke ne baš tako viđenije tehnike kao što su mozaici, jer po vokaciji ja sam po struci konzervator, restaurator fresaka i mozaika. I u svojoj karijeri to, mislim, nebrojeno kvadrata sam ostavio iza sebe u restauratorskoj obradi, što naravno da ima neku refleksiju i u ovim dijelima kojima se bavi. Premda i u slikarstvu te kondicije koje sam stekao godinama kao restaurator, konzervator, poglavito u iščitavanju nekih povijesnih slojeva, a kad gledamo Klišku tvrđavu, ona je prepuna toliko slojeva povijesnih da je to nemoguće zanemariti. Poglavito u situaciji, što ponavljam, sam ja novi otprilike, novi stanovnik Klisa, tako da ta tvrđava stvarno mi stoji kao neka vertikala i izazov. Pa ćemo vidjeti, možda se upustim u neke radove koji će upravo prikazivati tvrđavu Klisu. Mislim da sam to dužan, napraviti. Savladati put do vrha Kliške tvrđave i posjetiti ovu izložbu nije bio problem za brojne posjetitelje koji su došli na otvaranje izložbe. Upitali smo ih za dojmove. Izložba me se jako dojmila, prvenstveno zato što Tonča znam godinama, znači osim što smo kolege, mi smo i prijatelji. Tako da ga znam iz neke druge perspektive i upoznati ga na ovaj način kao umjetnika stvarno znači jedna nova dimenzija, pa mislim i za mene, pa i za njega, zato što slikaštvo je jedna velika intima, si ti kroz slikaštvo prikazuješ neke stvari koje u biti neki ljudi držu u sebi. Tako da jako me dojmila izložba u svakom slučaju. I jako sam sretna i vesela i zadovoljna, u biti velika mi je čast što je baš početak kulturnog ljeta i počeo ovo sa ovom izložbom Tončevom, tako da mi je velika čast. Evo, kad me Tonči pozvao na ovu izložbu, da nešto kaže na njoj, da nešto čak i napišem, možda je bilo teško jer smo zapravo prijatelji. Prijateljima je teško govoriti svaki put, ali zapravo poznajući njega, uvažavajući tu neku njegovu odluku da on sebe pokaže svima nama, svoj rad koji stvarno izlazi negdje iz njegovih nekih najintimnijih i najtežih dijelova, zapravo je to bilo lako, stvarno je bilo lako nešto reći o njemu, koliko god ove slike možda koje nam je večeras ovdje prikazao u Klisu bile različite, oprečne, koliko se možda i one same međusobno tukle, borile, toliko zapravo stvarno one pričaju o Tonči Borovcu kao jednom zbilja slojevitom čovjeku, talentiranom čovjeku za puno stvari, ne samo za slikarstvo koje nam je ovdje večeras odlučio pokazati. Otvaranje izložbe i Kliškog kulturnog ljeta nije propustio ni načelnik općine Klis Jakov Vetma, koji nije krio zadovoljstvo ni ponos što će i ove godine općina svojim sumještanima moći ponuditi bogat program i njime uljepšati vruće ljetne noći. Pa je, dakle, svake godine Kliško kulturno ljeto ima svoj program i unutar svih ljeta i svih događanja po cijeloj Dalmaciji mi pokušavamo naći nekako svoje mjesto pod suncem i ponuditi ljudima nešto što nije baš u drugim općinama i gradovima. Tako smo se ove godine odlučili na puno izložbi, puno predstava koje su za sve posjetitelje besplatne, dakle svi mogu doći na večer, ovdje ugodno vrijeme, uvijek nešto pušika. A imamo i dosta dobrih koncerata od, ne znam, Atomskog skloništa, Zabranjenog pušenja koji ima svoju turneju 40 godina benda, do Doris Dragović, Vuce i tako dalje. Tako da mislim da je sve to skupa dobro, zahvaljujući nama, ali i našim udrugama. Dakle, i Hrvatskom društvu Trpimir koji radi Klape na Klisu, to je tradicionalna manifestacija, do povijesne postrojbe Kliški uskoci koji rade uskočki boj za Klis. I ove godine, nakon kratke pauze koju su imali, do onog najvećeg događaja na Kočinjem brdu, a to je moto susret, gdje će upravo Atomsko slonište i Zabranjeno pušenje biti dio tog programa. Tako da mislim da sve skupa imamo za svakog po nešto, za djecu ima dosta toga i mislim da će svak uživati. Nama je zapravo
cilj napraviti taj nekakav džir, mirni, lagani, bez, ono dalmatinski, bez stresa, bez ulaznica, bez neke pompoznosti, a da opet svi dođu na najljepšu pozornicu u Dalmaciji sa najljepšim pogledom u Dalmaciji i uživati.